obzirom da sam u kontaktu svakodnevno sa mladima iz romske zajednice, dakle, zaključujem i zaključili smo da mladi iz romske zajednice su neaktivni, odnosno nemaju prilika i nemaju dovoljno osvješćenu svijest da moraju aktivnije da se uključu u zajednici kako bi doprinijeli pozitivnim promjenama. Program Kreativator smatram da će nam uveliko pomoći da okupimo mlade ljude iz romske zajednice koji svakako imaju kapaciteta na način što ćemo novim radionicama naučiti više stvari, odnosno steći vještine, kako ih prikupiti, kako im podići taj nivo svijesti da se aktivnije uključe u zajednice i svojim aktivizmom doprinose pozitivnim promjenama u zajednici.